Naravno da kad podvučem crtu, s jedne strane mogu biti jako zadovoljan jer sam došao u jako nezgodnom trenutku. Uspjeli smo ostvariti rezultat koji nas je sačuvao u prvoligaškom društvu. S druge strane, nova sezona nije bila tako uspješna. Naravno da mi je zbog toga žao. Međutim, ono što sam siguran, uvjeren, kao što sam bio siguran kad sam dolazio, Osijek će ostati prvoligaš. Ostao bi svakako bio ja, bio gospodin Šušak ili neko treći, sigurno će ostati prvoligaš jer ima dovoljno dobri igrače i to je jedan klub za hrvatske pojmove institucija, veliki grad koji neće dozvoliti da Osijek bude drugoligaš.